Digitalni dom kulture i Anisa Šerak vam predstavljaju još jednu epizodu podcasta Kolektiv znanja. U današnjoj epizodi imamo vrlo zanimljivu situaciju, imamo dva gosta, doktora Edu Boljugića koji je specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije i koji je jedan od sportskih ljekara, nekoliko sportskih timova reprezentacija u našoj zemlji i Tomislava Cvitanušića, našeg čuvenog Ironmana, triatlonca i visokogorca. Digitalni dom kulture i Anisa Šerak vam predstavljaju podcast Kolektiv znanja. Dobrodošli u Kolektiv znanja. Dobar vam dan i dobrodošli u novu epizodu podcasta Kolektiv znanja. Danas imamo vrlo zanimljivu situaciju jer prvi put u našem podcastu imamo čak dva gosta. Sa nama su danas dr. Edin Buljugić i Tomislav Cvitanušić. Doktora Edina Buljugića ste možda vidjeli u jednoj od prošlih epizoda. On je specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije, doktor koji se bavi i zdravljem naših sportaša. A naš drugi, rekli bismo, protukandidat, u biti adekvatan kandidat jedna, koja je Tomislav Citanušić. On je triatlonac uh, i uh, visokogorac, je li tako Tomo? Uh, ali u javnosti poznati kao čovjek koji drži titulu Ironmana. Dobro vam došli. Hvala. A Nadam se da ćemo danas imati zanimljive a, brojne teme o kojima ćemo razgovarati, a u biti zašto sam pozvala vas dvojicu? Zato što želim da razgovaramo sa neke dvije strane o sportskoj medicini a, i o sportskoj prehrani. A, dakle, s jedne strane želim čuti ono što, tomislave ti imaš nama reći kao aktivan sportaš. Dakle, kakva je tvoja sportska prehrana, kakvi su a, trendovi danas a, u sportskoj prehrani, da li ih podržavaš ili ne, i da čujemo a, ono što što nam ti, Edo, imaš reći, a vezano je za aktivno praćenje sportaša, a, njihovo zdravlje a, i njihovu fizikalnu kondiciju. Evo, možda za početak, nakon ove dobrodošlice, da vas prvo upitam a, kako ste, jeste li dobro, obzirom da COVID-19 pandemija divlja, zanima me kako vi jeste, zdravo, dobro? Ja sam više nego dobro. Da, drago mi je to čuti. I, za sad je sve u redu. Još uvijek si pozitivno yes. negativan. Yes, tako da. Kad je, je korona u Recite mi ovako, Tomo, iza, iza, iza tebe su brojne vrlo, vrlo onako ekstenzivne pripreme koje si morao imati u zadnjih koliko godina, desetak, petnaest, koliko nižeš brojne rezultate? A, pa ja mislim da bi bilo najpreciznije reći kada su nas pitali kada smo se vratili sa uspona na kagu Što je najviši vrh Južne Amerike I najviši vrh na svijetu van Himalaja Pitali su nas koliko ste se pripremali za to mm -hmm. Mislim da je najtačniji odgovor cijeli život Da, upravo tako Cijeli ne. život, tako da, da je to 10, 15, 20 godina Ali to je način Više način života Nego posvećeno samo jednom cilju Jer, jer kad ispunite jedan cilj To je samo To je samo početak drugog putovanja. Životni stil, lifestyle kako bi to tako danas je, tako rekli, je. da. A, I za tebe su brojne pripreme a, i m, samo želim a, čuti a, obzirom da si ti visokogorac, dakle imaš a, da li su to istovjetne primje, pripreme koje si morao a, imati obzirom da si se morao pripremati i za a, a, uspone a, visoke, na visoke planine, da li su one istovjetne onim pripremama koje si morao imati ili koje si morao imati u svakodnevnom životu? Tu, a vezane su za te triatlonske vezano za plivanje a trčanje i što još je u triatlonu evo za boravih. između je biciklo i biciklizam da. Da. A, nisu iste uh -huh, zato uh -huh. jer ako idem na, da se penjem na najhladniju planinu na svijetu na Aljasci da. Meni, to mi plivanje ne treba ako dođe do plivanja bit će problema da. uglavnom, uglavnom a, to Mislim su, sam na to te su da kondicionirane pripreme da, kada se radi o, o takvim ekstremnim mm -hmm. stvarima, mislim ekstremnim, ako možemo tako to da nazovemo, često se postavlja pitanje mm -hmm. da li je važnija mentalna priprema ili fizička priprema. Da. Sada, sa već nekim iskustvom iza sebe, mogu reći i stati iza toga da je prije svega najvažnija mentalna priprema, kako za Ironman triatlon, mm -hmm, mm -hmm. što je najduža distanca u triatlonu, je li treba plivati 38 km, nakon da. toga voziti biciklo 180 osamdeset km da se trči maraton na kraju. Um, Kompletan ili, cijeli da. maraton. Da, to da, nije 40, polu maraton 42,2 km, da, da. cijeli maraton se trči na kraju. Tako da um, osim fizičke pripreme ja mislim da se svako može pripremiti fizički da. Treba, treba se i sa sobom dogovoriti i napraviti nekakav plan i, i pronaći koji je to motiv, zašto to radimo. Kažeš da se svako može pripremiti, a da li svako može učestovati na, na Ironmanu? Može, mm -hmm. ako se pripremi. Ako se ne pripremi, ima ih hitna pomoć, ima tamo službe koje će pomoći samo to ne bi bilo dobro da. Ironman man nije za avanturiste to je, to je nešto za, za stvar, je. ozbiljne za ozbiljne ajde da kažemo sportiste i da ove bolje rekreativce i jednostavno nije se igrati s tim stvarima samo iz vode na biciklo pa ima jedna mala anegdota kad sam se ja počeo baviti triatlovom kao neko od prvih ljudi u bosni i hercegovini mm -hmm. to počeo da radi mene su svi pitali i znači ti izađeš iz vode i sjedneš na biciklo Pitali su me to zato jer kako to da ne sušim kosu, mislim, ja, idem, da. ja, ja, ja izađem Zanimljivo. mokre glave i onda vozim biciklo, i vozim biciklo satima. Uhvatit će propuh. Uhvatit će me propuh, tako ja mi svi znamo da je propuh najveći neprijatelj u našem svijetu, u našem podneblju, to je, Od to, toga smo svi stradali, da, da, da. Neko, neko jeste, a neko će tek, ali... Da, da, da. Niko se ne spasio od propuha Da, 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 od propuha ne postoji još uvijek Niti jedan farmaceutski preparat, niti jedan lijek Koji može izliječiti bilo što vezano sa propuhom Šala mala, naravno a, Tomo, ti si u nekim, reklo bi se a, Najboljim srednjim godinama I ti si rekreativac da Dakle, ti se nisi nikad aktivno bavio sportom Praktički nisi se nadmetao Niti u jednoj vještini a, Rekao si da si jedan od prvih triatlonaca Zanima me a, generalno a, Tvoje stavi, tvoje mišljenje O ovoj narastajućoj popular Populaciji, rekreativaca i globalnoj i u našoj zemlji Pa kada govorimo o obavljanju sportom, samo moj mali background uh -huh. je, Ja sam bio u visokotrenažnom procesu i bio sam na pragu profesionalne karijere u košarci Aha. U košarkaškom klubu Bosna Međutim, na vrijeme sam shvatio da sport je velika lutra Mi samo znamo za uspješne priče da. Za one koji nisu uspjeli, mi za njih ne znamo Istina a to je 90 i nešto posto koji su pokušali i nisu uspjeli. Da, Svako zna za Ronalda. Međutim koliko njih je pokušalo biti Ronaldo i nisu uspjeli, mi to nećemo znati. Um, tako da sam ja shvatio na vrijeme da da nisam toliko dobar i nisam toliko toliko kvalitetan igrač u košarci da bi imao nekoliko ugovora van tadašnje Jugoslavije i Bosne i Hercegovine da bi sebi uh, osigurao ajde da kažemo miran život. I jeste kao, kao košarkaš, jeste košarkaš kao aktivni da. košarkaš Jer, jer većina profesionalnih sportista Koji nisu ostvarili neke velike karijere Prije ili kasnije upadnu u problem Ne mislim u finansijski problem nego upadnu u problem što će sa sobom kasnije da rade da, da, da. Jer nisu, nisu, se, nisu se obrazovali Kada su trebali su morali da treniraju Da bi bili u vrhovskom sportu Trenira se, dva puta dnevno, morate da spavate Odmah rate, sjedete I tu nema vremena za te stvari Onda sam ja shvatio na vrijeme, imao sam dobre mentore, i je tadašnji u košarkaškom klubu Bosna koji su bili nama i kao i roditelji, koji su me uputili i rekli su mi šta se može očekivati. Bićeš solidan igrač, ali pitanje je da li... Nije to ako, stelarna ako, karijera. A, nije da, nije da, to stelarna da. karijera, da, da se naprave neke, veli, neke velike priče. Međutim, um, odrastao sam na taj način, trenirao sam, bavio sam se sportom i to je nešto najljepše što se mladom čovjeku može mm -hmm. desiti. Tako da sam kasnije prešao u rekreativce, istraživao sam, bavio sam se svim i svačim, što uključuje i alpinizam, onda je kasnije to preraslo visoko gorstvo, neke velike svjetske planine, četiri od sedam najviših vrhova sam popeo. I triatlon je bio sam po sebi izazov, pa ako mogu oni, ti tamo neki da. oni, zašto ne bih mogao ja? A onda, onda kad sam ja to napravio, onda i drugi ljudi oko mene pokušao sam da ih na neki način, na ćemo vučemo tu priču, pa ako mogu ja, zašto ne mogu oni, i onda se to počelo širiti, jer to je posvećeno cilju, ostvarivanje ciljeva na jedan vrlo pošten način. Mm -hmm. Ne može vam niko srediti a, kako da. se kaže, da. ne možete na štelu završiti, ni maraton, da. ni triatlon, niti se popijeti na visoku planinu. Ali ipak ulozi? svi se natječete za dobar rezultat, međutim, niste jedno drugim, drugome uh, velika konkurencija. U drugim triatlonima i u maratonu vi se takmičite protiv sebe. Da. To je strašna mentalna borba, to su vrlo iscrpljujuće stvari. Uh, jako je teško, mm -hmm. ali je tim, tim, tim više je zadovoljstvo puno veće na cilju nego, nego, reduca, nego da smo znate kako kažu ako želite nekoga pobijediti trčite 800 metara ako želite nešto iskustiti trčite maraton Otprilike da, to bilo to. da, da. Euh, tomo evo spomenuo već vrlo interesantnu priču koja je vezana za njegovo osvještavanje uz pomoć njegovih mentora tokom njegove košarkaške karijere, kad je shvatio da ne želi nastaviti košarkašku karijeru kao aktivan sportista. Mislim da sličnu priču Edo i ti imaš, pa evo, ajde ispričaj nam nešto o tome. Ovaj tako, evo sad cijelo razmi, vrijeme razmišljam samo ovaj e, prvu polovinu tog našeg uh, sportskog backgrounda uh, smo svi slično prošli sad ja biram od njegovih disciplina šta bi ja mogao Aha. U, u ovom dijelu života da ovaj prođem i da se krenem uh, po znake navoda naravno ovaj, takmičiti s njim a i sa sobom prvenstveno. Da, i kod mene je slična bila situacija. Ja sam trenirao u košarkaškom klubu ovaj, Sloboda Dita do neke svoje 16. 17. godine uh -huh. kada je krenula i ozbiljna priča i treninga. I mi smo zaista morali da igramo ovaj, čak i dva puta sedmične utakmice, srijeda, subota, mm -hmm. jer u tom trenutku generacija koju sam ja tada napustio osvojila like, i kadetsko juniorsko prvenstvo bivše Jugoslavije, uh, Jugoslavi, jeste da, da, da. Na najpoznatiji uh, igrač. Uh, je sadašnji trener Slobode Dite Damir Molomerović, uh -huh. dječko koji je sa četiri rašta uh, evropska tima osvojio četiri uh, evropske titule, da, da. Jas, titule, igrao protiv čuvene ekipe na 1996. na olimpijskim uh, igrama, čuvao Clyde Rexlera i tako dalje i tako dalje. Da. Um, kad je tomo spomenuo um, um, jedan moment, a da, da je to možda i, i, i najljepši period uh, za mladog čovjeka uh, taj period u sportu, uh, ja bih rekao iz te generacije ko koje, koju je imala sloboda dita, zaista uh, svi koji smo trenirali i koji smo se družili nešto smo napravili u, u životu da. zaista neću govoriti ni o kakvim uspjesima ali zaista smo svi jednako posvećeni svojim branšama a tu ima i doktora i pravnika i zanatlija vrhunskih i tako dalje i tako dalje direktora tako da definitivno ta baza sportska Uh, nije samo u pitanju uh, sport, psihofizički razvoj, nego i puno, puno više toga koje uh, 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 te stvari ćemo te kasnije u stvari analizirati kroz sport. I jako puno je situacija Da ja svojoj djeci pokušavam da objasnim šta je bavljenje sportom, šta je to uh, druženje. Uh, međutim, uh, vremena, se to Tako, vremena se promijela. Nije to lako niti objasniti Tako, vremena se promijela i mi da. moramo biti svjesni tih a, situacija. Ovojca ste odrasli u vrijeme kada se a, zaista puno ulagalo u sport. Moj otac je a, bio jedan od aktivnih sportskih radnika i znao je reći da se a, u bivšoj Bosni i Hercegovini ulagalo a, na sedmičnoj osnovi onoliko koliko se danas u sport ulaže a, u recimo kantonu Sarajevo ili Tuzlanskom kantonu na godišnjem nivou. To su frapantni podaci i u našoj a, bivšoj, a, ne bivšoj državi, nego u socijalističkoj republiki publici Bosni i Hercegovini. Ona je bila rodonačelnica i malih olimpijskih igara. Ja ih se jako dobro sjećam, ne znam da li ih se vi sjećate, no to je bio jedan vrlo interesantan pokret gdje se u osnovnim i srednjim školama stvarala baza za aktivna, aktivan sport. A, mislim da je to bio rukomet, atletika, košarka i odbojka, čini mi se. Nisam sigurna, ali to su bili a, a, sportovi s loptom, uglavnom loptaški sportovi, ili ako ih možemo tako nazvati. Zanima me kad a, napravimo usporedbu, o, o, dakle a, vezano za vaše početničke a, sportske a, dakle početničke a, karijerne ovoga a, a, sportske elemente, dakle zanima me kako možete komparirati ih u odnosu na ovu današnju situaciju, kad se zaista u sport apsolutno skoro ništa više ne ulaže, kad je kad su ulaganja a, u današnje sportske karijere, većinom a, na privatnim osnovama. Dakle, familije a, te djece, odnosno tih budućih sportaša, a, su prinuđene da same ulažu a, u karijere svoje, svoje djece. Dakle, zanima me kakva je komparacija po vama između onog što ste svjedočili kao a, djeca, tinejdžeri i onoga š, čemu svjedočimo danas. Vrlo, Evo, je, da. a, a, vrlo je interesantno komparirati danas u jednom segmentu apsolutno možete komparirati a u drugom ne zato što civilizacija ide toliko brzo naprijed. No bez obzira na ovu tehnologiju tako, i na, i je, na tehnološke aspekte, zanima me znamo da država ne ulaže ništa. To je jedan par rukava. Vidite, no... krilatica naših roditelja je bila dao sam ga u sport da, da se što bolje razvija. Očeliči. Tako je. Osnaži. onda uh, uh, to je kad je u pitanju uh, sportski organizovani sportski klub kad su u pitanju časovi fizičkog vaspitanja ili tjelesnog odgoja u to vrijeme uh, ja vjerujem da smo uh, svako od nas stroje imali jako uh, stroge jako uh, pravedne i tako dalje tako dalje nastavnike fizičke ili tjelesne yes. kulture koji su bili u rangu vjerujte u rangu uh, ljekara specijalista fizijatara ljekara specijalista školske medicine da. ortopedije takvu su oni imali obavezu dana času, času tjelesnog ili fizičkog uoče određene da. deformitete kifoza skolioza loše držanje i tako dalje loše trčanje loše stajanje da, kako da, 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 god i da obavijeste vrlo brzo roditelja Jasno, jasno. I sve se dešavalo u roku od 7 do 15 do 20 dana gdje e, roditelj takvog djeteta dobiva dijagnozu, dobiva protokol rada i na času tjelesnog odgoja e, to djete radi svoje vježbe korektivne gimnastike plus čas tjelesnog. Da i to je bila zaista velika fascinacija ovaj sad sa, sa moje tačke gledišta a kad je u pitanju i to je najvažnije da, dan danas kad razgovaram sa jako ambicioznim roditeljima ovaj, jednostavno ja ne mogu ispuniti ta njihova očekivanja, očekivanja ja se vraćam na ovu priču i mog oca i, i naših očeva da je prvo i najvažnije pravilan uh, rast i razvoj uh, pravilna socijalizacija mi koristimo danas taj pojam socijalne da, da, Makar, druženje. Niko to nije znao, šta je to, ideš na sport, družiš se, dijeliš kiflu, dijeliš ne znam ja, ovaj, sok, popola i, i tako dalje. Ovaj, e sad, sa današnjeg aspekta, jako puno je tih uh, pravaca i podpravaca koje morate analizirati, uh, gdje morate uložiti i i znanje, zvanje i sve ostalo vrijeme, da ne govorim, da bi iznjedrili jednog uh, Profesionalca, sportaša A e, isto tako Mogu naglasiti Iako ima tu i genetike i Genetski zapisa To je definitivno e, Imam priliku da, radi, i da radim i, i, I radio sam I sa sportašima iz Austrije I sa sportašima mm -hmm. iz Švedske Iz Rusije i tako dalje Zaista priča o tom sistemu i sportskom aspektu koje je imala bivša Jugoslavija je vrlo jedinstveno. Mi muškarci između sebe znamo onako pričati zamisli sad da u futbalskom timu igra. Ibrahimović, džeko, ne znam ni ja je sve u ovoj generaciji iz Slovenije pa do Makedonije. Zamisli ovaj da u košarkaškoj selekciji imamo i Nurkića i Musu, ovamo imamo Bogdanovića, ovamo imamo Luku Dončića i tako dalje, pa to, to je. Thinking, yes, je yes. da. Ovaj, sve je to jedna teista baza, jedan te isti sistem koji smo mi naslijedili od naših roditelja i mi kao roditelji nešto sad pokušavamo, ali nije to to. Ovih dana je postala, viralno je postala vrlo interesantna jedna reklama Adidasa. Naime, oni su željeli jeli, posvetiti jednu posebnu pažnju i glorificirati posebno jednu vrstu svojih, jedan proizvod svoja. To su tene koje su namijenjene košarkašima na kojima su napravili, umalo sam rekla, tetovirali. Dakle, napravili su poseban ispis jugoplastike za one starije. Jugoplastika je bila jedan od najsjajnijih košarkaških timova iz Splita. I ponovno smo se svi vratili u te dane kada se sport u onoj bivšoj Jugoslaviji zaista slavio u velikoj mjeri. Zanima me, Tomo, kako, kako je tvoje viđenje, da li je danas jednostavnije napraviti karijeru od tih mladih dana, dakle iz klupa osnovne škole do nekog aktivnog kvalitetnog sportiste ili je to bilo jednostavnije napraviti prije 30-40 godina? Ja mislim da ne smijemo izgubiti iz vida dva elementa. Uh -huh. Prvi je da smo sada da vidimo živimo u vremenu tržišne ekonomije. Da. Govorimo o novcu. Drugi drugi element koji drugi element koji je jako važan je razvoj tehnologija koji Jasno. nam daje mogućnosti da da bolje upoznamo ljudsko tijelo u ranijim fazama mogućnosti razvoja nekog mladog sportiste jer svakog sportistu obilježava taj njegov antropološki prostor gdje se nalaze određene stvari kao Jasno. što je izdržljivost, snaga, brzina, koordinacija i tako dalje sada se to puno lakše izmjeri i mi smo bili tada, mi smo bili taj, taj sistem piramide kada smo imali jako široku bazu što yes. želim da kažem mi smo na časovima tjelesnog odgoja igrali između dvije vatre pa smo igrali košarke Yesmo. pa onda igramo je tako, nogometa da. i klinci su znali sve da, mi bili smo, smo morali znati sve. Strani, da, morali zati sve. Da, I onda da. iz te široke baze izvlače talenti i primijeti se nakon određenog vremena Ko je dobar. I to je bio da kažemo jedan više istočni pristup. U isto vrijeme, Jasno. u isto vrijeme na zapadu imamo tu piramidu okrenutu na opačke. Da. Dole je vrh i odmah se radi specijalizacija. pokušavaju doći do informacije zašto je neko dijete talentirano da. I usmjeravaju ga tu. Odmah ulažu najbolje. Odma, odmah ga guraju u određeni A, sport. Da. Sadašnja mjerenja i tehnologije daju mogućnost da se sa prilično velikim procentom tačnosti odredi mladim sportistima da li imaju predispozicije uh -huh. i da li imaju te koeficijente kojima se izražava ta antropološki prostor sportiste za određene sporte u kojima potrebno određeno kretanje ili određena vještina. Da. To je to je suština. Mi ne možemo se vratiti za 30 godina. Kada ja, sam, ja sam prije 31 godinu ostavio se profesionalnog sporta. Moj mm -hmm. posljednji trener je bio Mirza Delebašić. Mm. Uh, i, I došao sam do prvog tima Bosne. U tadašnjoj Jugoslaviji velika stvar. Jasne. Međutim, onda ja sam shvatio ili ili dolazi situacija da se kockam ili ili. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da je vrlo teško to porediti. Svijet se promijenio. Kažu da je u posljednjih 30 godina svijet napredovao više u tehnološkom smislu nego prije toga 200 godina. Jer se mi ubrzala to, to se, ja ta da, se sprala, jako jak ubrzala tehnološka, svakako. tako da je to i u sportu. Plus imamo ogroman novac, imamo sponzore, jer 70. godina naši, naši klubovi, košarkaši koji su osvojili um, Evropski tron igrači su dobili rekorder Jasno. A sada mi govorimo, alta, mi govorimo milijone. o milionima, desetinama i stotinama miliona. To je postao jedan veliki show biznis, to je postala jedna velika industrija zabave. Tako da moramo se odmaknuti od onoga što je bilo i hajde da gledamo u budućnosti da vidimo što možemo izvući iz toga. Ali ovo su, ovo su samo realne stvari. Piramida, tehnologija, odredi se klincu u čemu je dobar. Ja sam još uvijek zato da učimo našu djecu, na časovima tjelesnog odgoja ili kroz sport ili na tim igralištima javnim mm -hmm. kojih nemamo da budu da. U klinci vani ali sad imaju tablete imaju internet imaju one igrice gdje oni mašu rukama kao da igraju taj virtualni tenis ili virtualnu košarku ali to je tako ne možemo se mi otvoriti iz, iz, iz tih valja, čeljusti, razvoja tehnologije. Tako da. je kako je. Ali, Edu, ti pratiš, uh, i razgovarali smo to u prošloj emisiji, pratiš jako puno tu osnovnoškolsku i srednjoškolsku populaciju, njihovu posturu i sve probleme uh, koje uh, ta kriva postura nosi sa sobom i zbog koje djeca uh, te dobi i dolaze u tvoju ordinaciju. Zanima me uh, na, uh, na temeljima ovoga što je Tomo upravo rekao gdje danas jesmo suočeni sa a, brzim i kvalitetnim, a, ekonomski kvalitetnim rješenjima, da li se u neko dijete isplati ulagati ili se ne isplati ulagati. Dakle, a, kakva su tvoja stajališta i da li bi ipak morali malo poraditi na jednoj kvalitetnijoj, sveobuhvatnijoj fizikalnoj kondiciji a, naše omladine? Ako Iskreno, je to uopće moguće, da, mislim. Ovaj, uh... Teško mi je e, odgovoriti na to pitanje jer e, sam i roditelj, mm -hmm. imam određene želje, u stvar jednu želju, samo da se moja djeca psihofički razvijaju što bolje u jedinici vremena, a vidite kako smo jedinicu vremena zakačili da djeca dva mjeseca nisu mogla da. izaći, što je totalna nebuloza. Uh, druga stvar uh, ne možete nadoknaditi taj dio intenzivnog fizičkog rasta i razvoja kasnije da uh, provokacija sportom uh, neki dan sam imao jednog dječka koji mi je došao sa američkog koleđa i tako bolega ga koljena bolega ga uh, kukovi leđa i normalno prvo moje pitanje je, možete li mi reći koliko ste vi najviše rasli uh, misleći na visinu, mm -hmm. antropometrijski znači parametar tjelesne visine u jedinici vremena? Dječko mi je rekao 22 cm. wow Za godinu dana. To je nevjerojatno. jasno yes. E sad kad vi analizirate, koja je to godina bila, je li to sa 12 na 13, 13, 14, 14 na 15. Jedno je to rana, jeste. rana tinežerska dob, da. Tako je, tako je. Kad su ti u stvari najveći, ovaj, to je sekundarni ili drugi najveći rast i razvoj mm -hmm. i gdje su ti pikovi možda najveći naj, onako kad pogledate čiste parametre apsolutno dobio sam odgovor na uh, uh, mnoge uh, dijagnoze diferencijalno dijagnostičke mm -hmm. koje sam tražio u datom trenutku da vidim šta je to da li uh, recimo ima problem sa uh, tetivom natkoljenog mišića baš zato što je ta njegova natkoljena kost, femur, toliko brzo rasla da tetiva se nije jednostavno mogla zalijepiti za podkoljenicu. Da, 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 Evo ovako plastično. Za tibio, da. Tako je. Ovaj, objasnim. I odatle je krenuo poremećaj biomehanike. Mm -hmm. Tu vam isto kad e, nabijete se e, u rupu mm -hmm. I onda polako tog amortizera stradaju uh, kugle, polosovina da, i tako dalje. Da. u datom Misliš, trenutku na auto, da. Tako je, na da, auto. Da, da. Jer bio mehanika je jako slična biomehanici ovaj auta. Da. Jako slična. Uh, I onda vi odjednom, uh, problem je, kaže, zadnji lijevi točak mi lupa, a stradao mi prednji i desni i <laughs> da. tako dalje. E tako vam je i sa koštano zglobno mišićnim aparatom zaista je sve... Uh, povezano. Uh, famozni dus tabani ili ravni tabani u datom trenutku uh, stvaraju veću incidencu za, recimo, oštećenje hrskavica u koljenu ili za bolna leđa. Da. Znači sve je jedan ovaj testi uh, ciklus. Tako da um, djeca koja sad uh, su u ovom uh, intenzivnoj fazi rasta i razvoja i zahvaćeni koronom zaista bavit ćemo se mi godinama sa svim tim studijama i analizama Jasno. ali ovo što ja vidim direktno u, u ordinaciji je zaista frapantno da. znači od bolova koji se razvijaju na obične neke intenzitete ili frekvence treniranja kaže ubacio mi je još trener jedan trening plivanja Ovaj pa dobro da vidimo kakve su to dužine i tako dalje da vidimo periodizaciju oporavak nije to ništa posebno. Evo mm -hmm. ako se opet vratimo kako smo Tomo i ja trenirali dva treninga plus dvije utakmice sedmično, a dva treninga dnevno. Ovaj eh, takva manifestacija simptoma, ali zaista nije to da djeca samo izmišljaju kad urate ja rengen ili magnet. Uh, ti problemi sa kralježnicom su se tako prom, uh, uh, približili osobe u prije Prijašnjem periodu Recimo sa 45-50 mm -hmm. godina Imaju takva oštećenja Diskova na kralježnici A djeca zbog neaktivnosti I onda odluke Za neku aktivnost tako dalje, Isto tako ližu hrskavicu Na da, diskovima i kralježnice Da vi imate kaže, Diskus hernija kod osobe od 50 godina je iste Proporcije, dimenzije, kvalitete Kao kod djeteta Od 17-18 godina da, da, da. I to su fakte to je veliki problem. Uh, vidjela sam da djeca imaju uh, pojave uh, dakle propadanja diskusa čak sa 17, 18 tako. godina, 19 tako. godina što je rekla bih prije neki 20 godina bilo nezamislivo. Uh, uh, evo pomenuo si dakle tu apsolutnu nepripremljenost, uh, uh, lošu kondiciju naše djece u osnovnoškolskoj dobi i srednjoškolskoj dobi, a s druge strane um, tomo ono š, čemu ti isto tako svjedočiš u svojoj uh, trenutnoj karijeri, je uh, jedna frapantna uh, frapantna povećanje rekreativaca, broja rekreativaca i globalno i u našoj zemlji. Kako to pomiriti? S jedne strane imamo nedovoljno pripremljeno, dakle vezano za zglobno mišićni aparat, dakle imamo nedovoljno pripremljenu djecu, a ovamo ona tako brzom, enormnom brzinom uliječu u te outdoor activities, dakle u te aktivnosti koje su ipak više rekreativne, ali nekako rekla bih možda malo i prebrzo potpuno nepripremljeno. Kako to pomiriti? Pa ja bih rekao prvo kada govorimo o rekreativcima, brojevi su jasni. Rekreativci su 99%, 1% su elitni da. sportisti, odnosno oni koji su u takmičarskom trenažnom procesu. Jasne. Samo bih malo vratio bih, vratio bih nazad u ovu diskusiju, da ne bude baš kao neka stručna konferencija. Jasno, Koji je pet najčešćih uzroka, nedavno sam pisao o tome, pet najčešćih uzroka smrtnosti u Bosni i Hercegovini. Mm -hmm. Na broj, broj jedan su bolesti krvožilnog sustava, odnosno srce. Srce, da. Broj dva je, a, mislim, a, na broju tri, seću se za broj da, na broju tri je rak pluća, broj četiri diabetes, broj pet je Alzheimerova bolest, da. na, na broju dva se nalaze moždani udar. Mental, da. Moždani udar. Znači, to je pet razloga, pet razloga, pet ne. razloga, pet najsmetonosnijih stvari u Bosni i Hercegovini po to, istraživanjima i to je fakat, to je činjenica. Da kažemo, sa... od, čega, od čega boluje naše društvo. Da. I sada kad to tako pogledamo, ta neka protruzija diskova ili što se već dešava u, ili to kifoza, pogrešno držanje, kažemo, ajmo sačekat nastavno prvo da, prvo da vidimo jesmo da smo li živi. Da ove probleme. probleme. <clears throat> Naučno je dokazano da se prehranom i redovnom tijelovježbom uh, velika većina ovih bolesti koje su najsmrtonosnije u Bosni i Hercegovini, može prevenirati. Jasno. Kada govorimo o razvoju djece, opet se vraćamo do tog strašnog ubrzanja tehnološkog digitalizacije. Kada je, njima, položaja, kada je njima da. sedentarni položaj, njima je sve na dohvat ruke, nema potrebe da se ustaju. Da, da, da. Pa vi u današnje vrijeme imate tako absurdnu situaciju da jedan pastir koji čuva ovce u Africi ima više informacija o, trenutno kada drži svoj pametni telefon nego što je to imao predsjednik Clinton za vrijeme njegove administracije. Znači pastir u Africi čuva ovce on ima da, sada Google je, i ima zahvaljujući digitalizaciji Jasno. i kada vidimo koliko je to nevjerovatna promjena i koliko je to strašna promjena, mi moramo da razmišljamo na koji način da privolimo mlade da im stvorimo da im to postane privlačno. Da. A rekreativci kao rekreativci to su obično ljudi a, statistički, ljudi srednje dobi, visoko obrazovani, u većini žene. Pa Može možda se... se i ne bi složila, i muškarci su velika populacija rekreativa. Jesu, međutim, međutim ovo su brojke, ovo su brojke, da, ovo da. su statistički podaci da. kojima smo se mi bavili, Running USA je radio istraživanje mm -hmm. vezano za trčanje. A, odmah da raščistimo pojam trčanja. Trčanje nije sport, trčanje je aktivnost. Aha, da. i, sada, i sada, i sada kada, ove trkačke kada govorimo... Trkačke discipline kojima se ti baviš... Trkačke tri, discipline, trčanje je sama aktivnost, to, to a to sport je, je sport je 800 metara, maraton i da, ostalo. Da. Ali govorim generalno trčanje, ljudi trče i zadovoljstva, mi su stvoreni da se krećemo, no, zbog toga imamo takve, dugačke Misliš udole, na ove trkačke, ove trke koje se da. upražnjavaju svakodnevno, kao treninge, aktivnosti. Jest, jest, kao... Ali jest. da kažemo, to je da. neka aktivnost, rekreacija, da. bavljenje sportom i zadovoljstva i za dobrobit zdravlja da, da. kažemo ajde, neka jednostavna formulacija te rekreacije, ne radi ostvarivanja visokih sportskih ciljeva. A, kada govorimo o mlađima, rekli smo maloprije da sto ljudi koji su obrazovani i koji razumiju sada informacije su na dohvat ruke, a, svjesni su sebe, svjesni su potreba, isto tako veliki broj njih je iskusio neki problem. Da, što ovaj, se ljudi da post festu mieli napisao, tako, je, tako svog, je post festu da, nakon nakon što iskusio zdravim, problem. Da, da. Oni se okrenu tome. I ja mislim da je budućnost medicine u prevenciji sa razvojem kako? tehnologije, sad imamo aparate koji otkrivaju uh, tako male kancere koje što nije bilo moguće prije 15-20 godina fazi, u početnim fazama tako da nije ta tehnologija toliko ne loša ali moramo naći neko rješenje da zainteresujemo te mlade i da im nešto ponudimo kroz tu aktivnost, kroz rekreaciju, kroz bavljenje sportom, kako to riješiti uh, ne znam jer uh, kadra imamo, imamo nešto kadra, da, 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 li, treba to, da li treba to prepakovati obrazovni da. sistem, da li treba dati više, više vremena Djeci u školama Kako u osnovnim srednjim školama Da se, da se više bave sportom Ili možda uvesti jednostavno ta neki identitet Škola protiv škole Znate kako u ja. Americi imaju, imaju svi iste jakne, iste dresove Oni imaju pripadnost nekome To je jako važno mladim ljudima Da pripadaju jasno, nekoj jasno. grupi Pa hajde bolje da pripadaju da školskom, školskom timu U ritmičkoj da, da, da. gimnastici, u košarci Nego da pripadaju navijačkim grupama Koje su zadojenim nacionalizmom i glupostima Jasno, slažem se Ti si dosta putovao I uh, po različitim kontinentima i dakle globalno si vidio kako se razvijaju određeni pokreti i kad su vezani za rekreativce bio si jedan od pokretača i škole trčanja u sarajevu dakle vidio si različite prakse zanima me vezano za ovu za nastavak ovoga o čemu, čemu si malo prije pričao što bi otprilike kao neke najbolje prakse želio vidjeti kod nas dakle koje bi to prakse koje si vidio vani prenio tu kod nas? Pa mi smo, bi možda dale najbolje rezultate? Evo. Nismo, nismo, mi izmišljali toplu vodu u drženju Sarajevo Maraton, mi smo samo 15 godina kopirali ono što su radili prije nas u razvijenom svijetu. Jasne. Škola trčanja je model koji je započeo u Njurku. Da. S tim da je ovdje to naišlo, da kažemo, na podsmijeh. Ali Jednostavno razlog toga je neobrazovanost I ne, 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 nedostatak informacija Naši ljudi još uvijek smo šampioni Kada se govori o konzumiranju cigareta Da, da, da Mi smo na neslavnom prvom ili drugom mjestu Tu smo s Albanijom, borimo se za, yeah, yeah. za šampionsku titulu po broju, piša, po broju pušača Na, na, na broju stanovnika per kapite Kako se to kaže da, da, da. Tako da ja mislim da nama fali prvo dosta obrazovanja Nama fali dosta edukacije Oko toga tvrdoglavi smo po prirodi ne bježim ja od toga Istina, mentalitet Jeste, je jedan Mentalitet je vrlo interesantan ne, ne želimo puno da mijenjamo Kako kaže se to u našem narodu, kaže ne talasaj Nemoj nešto da. novo izmišljati Škola trčanja, neko će mene učiti kako da trčim Da, učit ćete kako da trčiš Jer ljudima se ogadi trčanje Jer krenu prebrzo ili krenu predugo I nakon dva treninga im se to više ne dopada To treba malim, polaganim koracima Neko da vodi psihologija grupe ne smije se ni to zanemariti. Kad imate podršku, šta god da radite, puno je lakše to raditi kad imate podršku okoline. Da. Kad vam okolina vam motiviše i gura vas. Tako da je to bilo jednostavno, mi smo bili osuđeni na uspjeh kada smo pokrenuli taj projekat, bili smo uporni, s početka je išlo teško. Nakon sedam godina tog projekta mi smo preko hiljadu ljudi izvukli maratonaca i polumaratonaca koji su zarazili svoje familije, svoje kolege na poslu i napravili smo jedan ozbiljan pokret. Danas u svakom gradu u hercegovini vi imate neku uličnu utrku. Da. To, je, to je krenulo iz Sarajeva. Yeah, to je yeah. krenulo i Sarajeva to je tako. Jako sam ponosan na to. Tako da ja mislim da se stvari mogu promijeniti ako krenemo od sebe malim koracima, negdje moramo početi. Ali postoji način, mi imamo fantastične ljudske resurse. Slažem se. U sportu, u kulturi, u nauci. To nije sporno, samo nemamo sistem kako da iskoristimo te resurse. Ali možda je previše i vremena Prošlo od tog nekakvog Vremena u kojem smo evo Svi mi skupa odrastali Kada je sistem zaista bio izuzetan I kada je polučio sve ove Rezultate o kojima mi danas razgovaramo Dakle, prošlo je Dosta vremena, da li misliš Da i dalje moramo čekati na sistem Ili te neke male aktivnosti Kojima si ti svjedočio Mogu doprinijeti razvoju svijesti Na koncu konaca Sistem, sistem treba unaprijediti u smislu su poticaja bavljenja rekreacijom i sportom mm -hmm. pogotovo u mlađim kategorijama ali ne govorimo o sistemu koji će da plaća na zapadu a mi smo prihvatili zakone tržišne ekonomije i, i, i hitamo ka tom zapadu i ulasku u eu zapad to ne prepoznaje mi smo imali prije te famozne sofke i država je plaćala da. klubove i ostalo to ne postoji ne plaća, ne plaća država u njemačkoj Bayern München ili ne plaća država u americi nba timove mi se moramo okrenuti u realnom sektoru. Realni sektor mora prepoznati svoju šansu za promociju da bude dio uspješnije priče, da. na kraju krajeva da neki svoj proizvod plasiraju, maloprije smo govorili o Adidasu i o njegovoj specijalnoj ediciji i jugo plastika ovaj, tih tenisica. A, tako da moramo promijeniti, moramo primijeniti jednu jednu kompletnu paradigmu tog razmišljanja i okrenut se realnom sektoru. Moramo da shvatimo, više nam niko neće platiti. U Sarajevu je nastala kuknjava velika oko Šarkaškog kluba Bosna košarkaški klub bosna mora imati sposobne menadžere i sposobne Lažem ljude se. kojima neće biti veliki problem za onoga tko zna da, da za košarkaški klub bosna pridobije partnere iz realnog sektora koji žele da budu dio uspješnog imidža uspješne priče samo ime košarkaškog kluba bosna i ta istorija i tradicija i košarkaškog kluba i sloboda dita koja da, je značila da. ta sama imena su Odlični, i odlične stvari reprezentacija, reprezentacija. Odlične stvari Za onoga ko to prepozna Ali to treba neko i prezentovati da. Mi, imamo, mi imamo taj problem Kod nas je kuknjava nacionalni sport Ovdje ništa ne valja, treba ići odavde Valja, nego treba se malo obrazovati Treba se malo potruti i naći načine da, Tako da, treba realni, treba znati i umjeti. Realni sektor je naš cilj što se tiče sporta. Oni trebaju da prepoznaju i da ulože i da se uđe u to jedno partnerstvo, u to jednu sinergiju sporta i biznisa. Jer sport je, ne smijemo zaboraviti, postao biznis. Pogotovo takmičarski sport. Da. Edo, ti si uh, kao aktivan član nekih reprezentacija, uspješnih naših reprezentacija, rekla bih po najprije rukometne. Pa krenuo sam uh, od Davis reprezentacije da. 2008. pa preko rukometne reprezentacije i košarkaš reprezentacije ono kao neka vrsta reci mi sponzora kako su tvoje i tako da. upravo za ovo što, što je Tomo upravo govorio. Ovaj e, samo da e, se vrati malo na ove statistike malo me je Tomo e, isprovocirao da razmislim e, kad su u pitanju e, kardiovaskularne bolesti zaista je e, poklapamo se sa svjetskim Jasno. trendovima. E, ali e, u pogledu smrtnosti kad je u pitanju statistika dolazak ljekara zbog visoko krvnog pritiska zbog bolova u leđima zbog um, kožnih oboljenja i tako dalje nažalost u bosni i hercegovini nemamo tu statistiku ali uh, svjetska statistika kaže da je drugi razlog obraćanja ili posjećivanja ljekara, GP, opštih praktičnog praktičnog, jeste ljekara. posle kardiovaskularnih oboljenja problem sa muskuloskeletnim sistemom. Mm -hmm. Ako sjedimo sad nas desetak ovaj negdje u kafiću i razgovaramo, ja vjerujem od nas deset dvoje, troje će sigurno reći Neće reći, ja sam imao visok tlak ili visok šećer i tako dalje, ali bez obzira, govorim o gen na istoj generaciji, e, sigurno će, jo, ja sam odigrao basket, malo sam nateguahilo ovu tetivu, Jo ja sam odradio mjesto 10 km probao sam 15 kupa, u, u nekakvom sam sindromu prenaprezanja čitavog tijela i tako dalje. E, ja bih tu vrstu o, o, statistike mogao tu vrstu u našoj državi ovaj, u, u, u takozvani situacionalne statistike mogao komparirati sa, sa ovim stvarima. Tako da definitivno bilo da izaberemo prevenciju smrtnosti, bilo prevenciju e, razvoja drugih e, oboljenja, mada ne možete odmaknuti jedan recimo metabolički sindrom, koji je kombinacija e, visokog krvnog pritiska ili neke aritmije, e, graničnih visina šećera, holesterola i tako dalje od fizičke aktivnosti. Šta je da. prva mjera svakog ljekara? Nije više higijensko-dijetetski režim nego higijensko-dijetetske mjere. Pa ne možete vi davati ogromne količine uh, statina, a čovjek ma kaže super, ja ću to da opet onu kilu ne znam, janjetine ovaj, pojesti ili dvije, tri pive i tako dalje ne, nema te više vrste ovaj terapije, zaista um, kondicioniranje uh, rekreativ, rekreativne aktivnosti su uh, zauzeli visok stepen u uh, standardnim protokolima ovaj liječenja svakodnevno da, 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 da. Kad, je, kad pričamo o ostalim o, o, o stvarima i na pitanje kako možda pomiriti situaciju sa možemo reći lošim programom, ja ne znam zašto je fama koja je potreba da naša djeca imaju treći čas fizičkog vaspitanja ili tjelesnog odgoja, zašto se to ne napravi? evo Misliš sad smo ušli u sistem da. online učenju to se da. preko noći ne mogu reći ja da, da, da nisam baš uh, zadovoljan sam ovaj, uh, kako tako se drži korak i ti profesori se trude oko naše djece i uh, ta uh, tehnologija uh, zaista odgovara uslovima u kojim ovaj radimo i naša djeca Uh, nemaju možda tog socijalnog kontakta ali eto nešto prate nešto rade pa i ta čast tjelesnog evo govoreći za, za moju djecu jako sam zadovoljan i angažmanom uh, tog nastavnika i, I oni i, i svoje djece, i djece. Jeste, i oni mislim, ime, ovaj, ja. uvijek su bila djeca koja su to malo markirala i za vrijeme jasne, časa jasne. koliko i sad u kućnim uvjetima tako da ovaj zadovoljan sam s tim E, rekreativci i ova pomama u zadnjih 5 do 10 godina ja to ne znam a, ako pričamo o Bosni i Hercegovini ako me stranac pita šta je to što bi ti sad ovaj okarakterisao kao neki napredak o policiji o, o ekonomiji definitivno ne mogu pričati o zdravstvu možda u nekim segmentima ali ovaj momenat uh, rekreativnog Veliki bavljenja uh, sporta i ne samo rekreativnog uopšte bavljenja naše djece se digao na visoki visoki nivo kao što smo spomenuli prošle emisije samo pogledajte broj prodavnica sportske opreme koje, koje se prodaju a da ne govorimo o ovim da. aktivnostima gdje naravno i, i, i naš tomo je dao jedan veliki doprinos prije svega u edukaciji u stimulaciji u ne znam animaciji kako god hoćete ovaj da krene se sa nečim pa iz te škole trčanja kaže pa vidi super je ovo ali možda bi ja mogla ubaciti jedan uh, trening uh, pilatesa pa jedan trening u teretani pa onda kad dođu kod nas zbog problema kao što ste obadvoje lijepo konstatovali ovaj, pa kaže ja i trčim i radim neke vježbe i tako dalje kad uočimo problem evo savremena dijagnostika može pokazati sad najmanje detalje, da, onda je vrlo jednostavno reći, ali vama treba recimo moment plivanja. I onda ćemo mi zaokruž priču. Jer i plivanje samo nije po sebi sport, da ja kažem, 100% sport koji rješava sve probleme s kičom. Hoću li ja doktore plivat? Pa nećete. Morate imati uh, opterećenje tjelesnom težinom, pogotovo u fazi rasta razvoja i pogotovo recimo u trećoj životnoj fazi kad pričamo o oporozi Ništa, nikako dejstvo nema plivanje u odnosu recimo na vježbe prirodnog opterećenja tjelesnom težinom na te koste. Tomo je spomenuo školu trčanja, a ja bih rekla da je škola trčanja jedan izuzetan primjer kvalitetnog omasovljenja sporta u našoj svakodnevici. To je upravo na tragu onoga što ti govoriš. Dakle, u jednu ruku imamo te neke svakodnevice aktivnosti koje možemo sprovoditi li, i na cesti ili na, gdje god želimo. A s druge strane imamo ove indoor aktivnosti, dakle ove aktivnosti u dvoranama kojima evo sada ne možemo, ni, ne možemo ih upražnjavati odnosno barem u nekoj manjoj mjeri. A, pomenuo si već, a, to bih tomu još pitala a, kako ti izgleda sva ova populacija koja sve više ide u planine Uh, imam tu jedno posebno pitanje obzirom da čini mi se nisu baš u potpunosti pripremljeni uh, ni obzirom uh, na cipele koje trebaju nositi ni na garderobu koju trebaju nositi. Uh, ne govorim to slučajno. Dakle, zanima me što susrećeš u našim planinama, kako misliš da se to treba, ti si isto tako član ove alpinističke, pomozi mi, to je Sarajevska škola, škola alpinizma. alpinizma, da, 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 to sam upravo htjela reći. Kako ti izgleda sva ta, Edo je iskoristio termin pomama, ja ne bih rekla pomama, ali ekspanzija planinarenja, dakle upražnjavanja sportskih aktivnosti u brdima, u planinama? Pa mi sad imamo jednu interesantnu situaciju da je um, u doba korone mm -hmm. ljudi su otkrili outdoor aktivnosti i planine da. gdje mogu držati ili tako, tu, tu distancu, gdje mogu biti sigurni, poštovati epidemiološke mjere i došlo do je tog, do tog strašnog buma, kaže jedno do ili ekspanzije, ali, ali, smo, ali smo svjedoci da je sve više ljudi u planinama i što je dobro, nešto dobro od korone. Da. Osim, osim da da su upoznali Bosnu i Hercegovinu i shvatili da ima toliko lijepih mjesta. Da. Jeste nešto nešto korisno u Bosni i Hercegovini da nije da nije ovaj Makarska jedino mjesto gdje se može otići u ljetnim mjesecima. A, kada govorimo generalno o planini i o edukaciji ljudi koji krenu u planinu, tu imamo problem kao i u svim sferama. U, na, u našem društvu kako je tako i u sportu i u kulturi mm -hmm. u svemu a, priđemo o tome površno I, ja. ja nisam takav ta, i onda nisam se rodio naučen ja sam otišao i učio sam od najboljih mm -hmm. u, u alpinizmu i moj učitelj je bio Mohamed Gafić, to je doajen Bosansko-Hercegovačkog alpinizma. To može I... biti posebna tema koju ćemo posvetiti. Apsolutno, ali ja sam zahvalan svakome koji me nešto učio. Znate kako kažu, ima jedna divna poslovica, ja u životu nemam prijatelje i neprijatelje, nego samo učitelje. Jasno. Jedni me uče kako treba, a drugi mi pokažu kako ne valja i kako, kako ne, ne treba. treba da, čak da. sam i njima zahvala. Neko iz ove neprijatelji, oni su svi, svi moji to učitelji. To znanje. Da. Tako da sam ja iz te Sarajevske škole alpinizma koja već radi preko 20 godina mm -hmm. um, dobio, dobio sam vještine koje sam kasnije upotrijebio u svim svjetskim gorima uh, popeli smo se na Matterhorn otišli smo u Južnu Ameriku, popeli smo u Sjevernu Ameriku, Rusiju, Mont Blanc nekoliko puta. Tako da je to divna stvar, ali su me naučili kako treba. Kako treba Mi smo ne? kao i pilot procedure postoje, aklimatizacija oprema. I onda je došlo do te ekspanzije i Dolazi, dolazi situacija Da su u planini ljudi kreću Bez dovoljno znanja Ne možemo ih kriviti, oni žele da uživaju u tome no. Ali edukatore I ljude koji ih vode u planinu Mi moramo raditi sa njima više I dati im više znanja da, Jer oni odgovaraju za te, za te osobe Koje su u planini yes. Planina je čudljiva Okre, sve se promijeni u, jednom, u jednoj sekundi vrijeme, situacija, klimatski uslovi. Zbog toga ja nisam ljubitelj sportskog penjanja, ja volim alpinizam, jer tu se da. uzmaju meteo uslovi, da li će najvići oblak, hoće li padati kiša, da li je ta stijena popucala tokom zime od leda, kako se onaj led topio, pa se to da, širilo, da. pa se skupljalo, jer nije stijena ove godine ista kao što će biti sljedeće što je godine. Je, ne, ne, negdje je nešto da, puklo. Da. Tako da, mislim da moramo puno raditi na tome, na, na promociji obrazovanja I na, i, na, i na edukaciji kadrova koji nam trebaju ali opet opet kažem da siguran sam da su svi ti ljudi naoružani jako dobrim namjerama da vole planinu moramo im samo pružiti ruku i naučiti ih kako da oni budu sigurni a onda kako i da budu sigurni ljudi koji oni vode nekada izovemo zovemo i klijenti jer to su nekada i plaćene ture ako je plaćena tura za klijenta odgovarate da. morate vot računa o njima šta će obući i na koji način će krenuti u planinu opet se vraćavamo na tu edukaciju, na obrazovanje kako, ka, kako u planini, tako i u sportu, tako dolazimo i do, i do medicinskog aspekta da. I, i u svemu. Obrazovanje je ključ, a mislim da nam je obrazovanje na jako niskim granama, naši prosvjetni radnici su, da, slažem, su najmanje da. plaćeni u sistemu, to je, pot, to je posljednja od, od, od prioriteta u našem društvu, obrazovanje tamo neki dvadeset prioritet što je pogrešno. Sve ovo o čemu smo razgovarali, željela bih još samo da nadopunimo jednim uh, pitanjem je odnosno jednom uh, istina velikom temom, ali ćemo je nekako uprostiti uh, a to je sportska prehrana. Uh, danas su različiti trendovi prisutni u sportskoj prehrani. Uh, kažem, velika je to tema, željela bih samo da je možda i načnemo i da uh, kažemo par stvari. Pa evo, dakle kakva su tvoja iskustva kad je prehrana sportaša danas u pitanju? Sportska prehrana je izuzetno interesantan termin zato jer um, vrlo je, vrlo je to maglovito. Šta je to sportska prehrana? Da, ja mislim da je sportska prehrana upravo ispravna prehrana i uravnotežena. cjelovita prehrana. Uravnotežena, celovita, jasno, balansirana da. prehrana. Uh, sportska prehrana kao sportska prehrana, to, to bi značilo da mi nešto dodajemo posebno. Naravno, dodaju se određeni suplementi. Jasno. Ali ja mislim da ako uzmamo sve te uh, nutritijente u, u odgovarajućim količinama i balansirano kroz to, je, to je kroz prehranu naravno to je, to je ključ ne, mo ne možemo se mi od prašaka i od tableta da. spremiti uh, da budemo da budemo spremni za, za velike napore uh, čak u tim dugim triatlom takmičenjima ja sam viđao ljude koji imaju jedan pileći file Stavio mm -hmm. neke krekere dok su na biciklu Jer se biciklo vozi 180 mm -hmm. km Pa za motornom trakom na onu Na ono, da, da, da. štangu na biciklu uh, i Prije su se uzmali gelovi pa prahovi A sada sam u Barceloni prošle godine Na triatlonu mm -hmm. vidio dosta ljudi Ima jedan solidan obrok Na biciklu mm -hmm. za vrijeme trke da, dakle, promijenile su ozbiljno, se navike da. Mijenjaju se navike ili se ljudi vraćaju to back to the roots Da, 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 da mi kupimo da. neko organska jaja Kod neke bakice Pa one, one kako se zovu Free range koki koje hodaju da. Pa, da, pa da jedemo neko malo bolje meso Pa da malo uzmemo, piletinu, uzmemo malo tvrđu piletinu Pa onu jabuku da. koja ima tu i tamo Po neki crv se pojavi Mislim da, mislim da, da imamo dosta informacija kojima smo sada tako izloženi, imamo, imamo pristup informacijama da učimo kako da se hranimo zdravo, a u stvari hraniti zdravo je da malo premotamo film jedno 50 godina unazad i da Jasno. se vratimo onome zaista što je ukusno, što miriše i što je, što je dobro bez, bez ovih nekih velikih suplemenata. Edo, tebe bih istu stvar pitala, dakle kako reagiraju tvoji pacijenti kad im daješ savjete što je kvalitetnije da uzimaju u svakodnevnoj prehrani. Ako mi dozvoliš samo ovaj da zaključimo pređašnju temu samo kako izvoli. pomiriti i kako unaprijediti povezati kako god želite sportsku Pravilan rast i razvoj. Sa. Ovo nije, rekreacijom. Ovo nije pacijent koji je pozitivan na koronu, ne morate se brinuti da. Da, da, da. Da, da, da. Ovaj. Šta često predlažem svojim pacijentima? Kad imamo problem sa ozbiljnim deformitetima, kičme i tako dalje. Ja vidim da možda dijete nije toliko uh, motivisano zato se. Moram i roditelje aktivno uključiti u to i vrlo jednostavno predložim fino skinti se i vi, šorc, majca, trenerka kako god i na obični peškir veliki, Zajedno, lezite da. na stomak i krenite radit vježbe, pratite upust jer mi sve svoje vježbe koje uh, preporučujemo pacijentima slikamo i pravimo video zapise da. i onda oni mogu slika broj jedan Položaj taj Tata ili ja dobro izvodim ovu vježbu Ili tata drži mi ruku Kao što to terapeut da. I tako dalje i tako dalje Na taj način smo uspjeli animirati I rotiti počnu malo vježbati Vezano i za svoje tegobe da. Kad je u pitanju bolni sindrom vrata i leđa I imamo sliku u, Sve češće i češće da nam slikaju Cijele porodce kako vježbaju svaku po, po svom uh, nekom programu. A da li prate uh, zajednički uh, upute koje im daje da da da, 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 Promjene. Tako je. Danas sam imao Manjeće jednu stvar više uh, definitivno. Pomrća. Definitivno. Vidite, uh, ta priča o uh, uh, priča o planinama je isto vezana I za m, naš našu tradiciju Uh, bitisanje na planinama za vikend, a to je roštilj, to je piva to je neko da, drugo da, piće i dijete, evo, evo ti lopta, nemoj me zezat ja s kad da, tomom da, da sjedne, malo i tako dalje uh, okrenulo se sta, sad to sve da. Uh, sve više i više viđamo roditelje i djecu da zajedno šetaju i jedni drugi mogu reći da animiraju kad roditelj nisu pretirano zainteresovani, recimo očevi bi već ranije da sjednu za neki sto i tako roštilj, Djeca, hajde ba, tata, još jednu turu, ajmo popet se do, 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 do te i te ovaj, um, rute i tako dalje uh, I to je zaista jedna lijepa ovaj, priča koja se Jasne. dešava u, u Koroni I kao što je Tomo rekao, u, idete još upoznavat ljepote Bosne i Hercegovine Povežete to sve i radite i prevenciju i rehabilitaciju, socijalizaciju Kako god okrenete sve to benefit. Kad je u pitanju ishrana isto ne možemo biti e, ključna stvar je edukacija zaista. U svim ovim segmentima što pričamo je edukacija pa eto e, mislim da će i ove emisije ovaj možda malo nekog isprovocira da se dodatno izeducira i i u, u, u idućim epizodama da nas dvojicu demantuje. Da, da. Ova, da pokrenemo ja, neke druge Ja bi zaista priči. to volio. E, kaže otac, joj vidi dijete koliki si, ja to i granični ti je šećer i, ja to i, i, i krenule ti masnoće dječak, 16 godina i tako dalje, dolazi zbog nekih drugih problema početak oštećenja zglobnih hrskavica na koljen. Da, da. Vi pogledate u oca, otac 140 kila i on njemu nešto broji predamno. Jasno. Mi si, mislim, odmah Moramo lit, davati da primire svoje djece Mi na tom nivou ne možemo ovaj uopšte pričat Znači, e, morate se staviti u njegovu ovaj, kožu Jasno e, I morate e, imati dodatni motiv kao rotelj Znači, vi morate za njeg malo više potegnuti u ovom momentu Od israne pa do aktivnosti Uh, ne mogu reći da od deset slučajeva dva pale, ali pošto nije prije nikad ovaj, niko reagovao, sad je i to neki ovaj boljitak. Uh, priča o sportskoj islani u Bosni i Hercegovini je zaista na niskim, niskim granama i to možemo vidjeti i po uh, raštim takmičenjima po uh, različitim incidencama um, ozbiljnih problema kad kombinujete na poznake navodnika sportsku isranu sportsku suplementaciju i neke oblike da. antidopinga. To je posebna tema. Da, Tako. To je posebna tema, da. Jes posebna tema, da. ali već dolazimo dodiruju se tačke. A to svakako, znači, da. Znači imamo to i kod Preli, djece. Preljevaju i kod djece. se, da, izjavljaju. Znam ste na jednom takmičenju ja, mi smo radili medicinsko obezbeđenje i govori jedan od sudija, kaže doktore mora mi ovdje pomoći i tako dalje slučajno čest, čistačica je našla u, u, u kesi za smeće brdo nekakvih preparata pa čak i šprica mm. I žena sad donosi kao mene strah, jel ja ovo trebam medicinski otpad ili dječja, šef je tu, ovaj šef zovno, pa vidi šta ti radi djeca, neko će ti umrijeti na terenu i tako dalje i onda se počne odmotavati priča koliko već ima kombinacija na tržištu To ovaj, je ovo što je, to je Tomo već govorio O toj tržištu i digitalizaciji tako, Dakle, o tako, pretjeranom tako, utjecaju čak, A da, vi, recimo Kad se prilagođavate doba. sportskoj Israni, znači evo hoće nego da Istriči polumaraton Da bi istričao polumaraton Uh, i tome ja ću vam sigurno preporučiti i neke druge stvari ne samo trčanje nego i sportsku prehranu i uh, uh, uređenje uh, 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 svojih postojećih sistema u smislu pravilnog oporavka da. pravilnog sna a pogotovo pretrke kako to ide i, i tako dalje dodatni čarč, punjenje uh, nisam baš ovaj siguran da, da, da li to naši ljudi prihvataju na takav način, a to vam je ogromna nauka i, i jedna od najvećih uh, uh, nauka u sportu, a i nauka u ekonomiji. I jedna od najbržih rastućih Veliki industrija tren, na svijetu, uh, fitness, wellness sportska prehrana, well, nutri, jeste, da. nutricionizam uh, su na prvom mjestu. Zaista to nije ni broj mobitela, nije ni broj da. laptopa, nije ni broj automobila, nego ova industrija. Well I kad vi jest. I kad vi to fino rašleno, to onda vidite da ima tu da. i šarlatana i nauki trenera, da imate vlasnika prodavnica koji to gura i kaže: "Ma jeba, <coughs> moš i proteine, i kiseline i sve ovaj poveza jedno, a možda neko ima problem sa uh, uh, bubrežnim, da tako kažem, ovaj da, metabolizmom." Možda ima, uh, druge I onda imate za tajenje, ja. Zbog povećanih koncentracija jasne, proteina, jasne. proteinurije, albumine i tako dalje. Vi ispitujete neke druge upale, a ovamo imate jednu situaciju da nije prijavio da uzima suplemente. Evo, opet, uvijek se vraćam na djecu. Dijete nije prijavilo 13-14 godina i ulazi u ozbiljnu bubrežnu insuficijenciju, znači poremećaj rada, bubrega, bubrega mokrenje i sve ostalo što povlači, um, endokrini sistem, <laughs> i dijete koji leži mjesec dana da. da li on rekao anamnestički taj no, podatak otvara, kiko, Dok da, se ne dokažu sve te da, stvari Da, to otvara jednu potpuno novu temu O kojoj nemamo sad uh, Mogućnosti pričati To je tema dakle o pravilnoj suplementaciji U sportu I o pravilnoj prehrani u sportu uh, Ipak nemamo sada uh, Ni vremena, ni prostora razgovarati o tome No nadam se da ćemo moći Nastaviti ovaj razgovor Za sada vam se želim zahvaliti Ipak uh, smo otvorili si jaset interesantnih tema Kojima uh, možda da će biti finale u nekoj drugoj prilici no ovaj put vam se zaista zahvaljujem korona je svuda oko nas i malo je teško bilo i dobiti vas da dođete večeras ovoga, da budete sa nama no hvala nam još jedan put hvala, te. hvala na pozivu